Dobar dan, poštovani gledatelji i slušatelji Nove vizure. Danas ćemo se malo baviti opet novinarstvom, a u tome će nam pomoć Robert Vidović. Dobar vam dan. Dobar dan, dobrodošao. Evo, ja sam u vašem kvartu, pa ćemo tako reći da sam dobrodošao, ali ja bi nekako, s obzirom da smo obojica novinari, ovaj intervju odradio na ti, ako može. Može, da pače. Krenimo nekako, otkud ti u novinarstvu? Pa evo, ako već krećemo od početka, ovo ti je moja osnovna škola, ajmo reći odavde je sve krenulo, ovdje gdje se nalazimo sad. Nakon toga sam upisao Fakultet političkih znanosti, između ostalog tamo upoznao tebe. I onda ti se život promijenio nam bolje, jel tako? Tako, nekako i odande je sve krenulo. Bio sam na smjeru tiskanih medija i radijskom smjeru. Kasnije sam se opredijelio za tiskane medije, odnosno online. Ovako, rekao si također, gdje zapravo radiš, ajmo to tako? Radim za portal Cronogomet. To su sad 4 moje kolege, 4 njih pokrenulo. Znači to je u povojima? Za sad je to u povojima i uređujem web stranice, neke strane, dating portale i tako. Koji ti je najomiljeniji klub? Hajduk Split. A ja sam mislio baš da je Dinamo, ali dobro. Nije. Messi ili Ronaldo? Messi ili Ronaldo? Mbappé. Ajoj, nijedno ni drugo nego treće. Nijedno ni drugo. Znači, nogomet te uvijek privlači? Da, recimo od 88 sam godiš, znači od 5. godine. Od 92. se recimo sjećam svega. Ideš na tekme? Idem na tekme, evo. Neki dan mi je bilo kako idem na tekme 17 godina. 17 godina, znači pratim Hajduka. Bio sam na skoro svim stadionima. Osim nogometa, koji te sport još privlači? Košarka. Košarka. Ali nismo baš u košarci nešto u zadnje vrijeme. Nažalost ne. Ja bi to rekao ovako, recimo, otkad je nažalost poginuo Dražen Petrović, s njim je umrla i naša košarka. To je nažalost tako, ali to je činjenica. Ajmo se sad malo maknuti od sporta. Može. Da malo pričamo o tvom invaliditetu. Dakle, ti imaš cerebralnu paralizu, ili tako? Tako je. Koliko te cerebralna paraliza, ajmo reći, označila, koliko ti je pomogla, koliko ti je odmakla u tim tvojim ambicijama? Koliko me označi, koliko me... Pa gledaj, stvar je u tome, to si već pričao, vidio sam i s drugim gostima, stvar je u tome kako ti sebi to postaviš u glavi, znači kako se ti ponašaš, ponašat će drugi prema tebi, znači ja to nikad nisam osjetio kao neki hendikep, to je jednostavno dio tebe? Dio mene i to je stanje, to nije ni bolest, to je stanje. Naime, rekao si da pišeš neku knjigu, ajde sad da prvi. Tako je. Koja je knjiga, šta? To mi je, ajmo reći, jedan od cilja u životu. To jest, krenuo sam pisati knjigu o sebi, o svom životu. Ima tu puno toga sam proživio, puno toga još trebam proživjeti, zato je možda prerano da je objavim. To je, može se reći, isto tek u povojima, ali kroz tu knjigu bi htio ljudima pokazati svoj život i kako se treba ponašati prema osobama poput nas, ajmo reći tako. I nekim ljudima olakšati možda danas sutra kad se nađu u situaciji s nekim koji je takav, da se znaju nositi s tim i ponašati prema. Daj mi malo reci
što misliš o tržištu rada i osoba s invaliditetom u visokom obrazovanju? Dakle, kad završimo fakultet, sa tvog aspekta, kako ti se to čini? Pa dosta je teško, iskreno. Ali naša struka je općenito, ajmo reći, malo na niske grane spala, tako, po mom mišljenju. Tako da je, ajmo reći, i novinaru koji hoda nije jednostavno naći posao, a kamoli nama. Smijem reći, kad se hoće, sve se može. Ipak nekako nastojimo u svojim područjima gdje smo jači, sad recimo, već u tom govornom dijelu, pokazati ljudima da i osobe s invaliditetom mogu biti jednako... Pa, to u svakom slučaju, da nisam mislio ništa, nego općenito govoreći danas je teško naći posao svakome. Slažem se u potpunosti. Kada bih htio promijeniti svoj život u nekom dijelu, gdje bi ga promijenio i zašto? Kada bih htio promijeniti, sad za ničim ne žalim, znači sve što sam proživio sam dobro, sve ide u dobrom smjeru, još samo eto, htio bi možda naći curu i to je to. Čini mi se da je to nekako najveća lutra, najviše imaš izbora, a uvijek najlošije prođeš. Pa tako nekako, iako se nešto kuha, može reći u zadnje vrijeme. Imam dosta i tu sreće možda, tako da možda i nešto i bude. Ja ti želim u tome da uspiješ ono što želiš. Pričali smo nekako iza kamere da ti vjerski život puno znači. Tako. Pa nam možeš nešto reći o tome? Da ništa, idem dosta često na duhovne obnove, u molitvenu zajednicu Molitva i riječ, koju vodi moj profesor koji mi je predavao vjeronauk u srednjoj školi, Ivica Lulić, ovim putem ga evo puno pozdravljam. I to, ja kažem, ne želim nikom ništa nametati, ali mislim da to puno pomaže u životu i može čovjek ako ništa drugo smiriti kad je u nekom teškom periodu i odvesti ga na pravi put. Slažem se u potpunosti ovo sve što si rekao. Ajde, nekako sad smo puno toga prošli. Reci nam poruku za kraj. Poruku za kraj. Samo se borite, živite u vjeri, ja puno živim u vjeri i to mi stvarno pomaže. I vjerujte u sebe, u svoje ciljeve i bit će sve dobro i ono. Robert, zahvaljujemo ti se na lijepoj poruci za kraj, a meni preostaje toliko još malo vremena da se odjavim u ovoj novoj vizuri i da potražim neke druge zanimljive priče jednako kao što je bila ova. Doviđenja, poštovani gledatelji.